Evo, ja bih vam se još jedan put zahvalio na dolasku na ovu preskonferenciju koju bi možda malo preimenovao. Dakle, rekao bih, pecarošima treba bistro, a ne svašta se rodi u mutnoj vodi. Naime, kao što vjerujem znate, već neko vrijeme ukazujem na probleme i borim se za slatkovodne ribiče s ciljem da razbistrimo mutne vode. U nekoliko navrata u Hrvatskom saboru, ali isto tako izvan njega, ukazivao sam kako su naknade, članarine koje oni moraju plaćati nepravedne i kako je zbog toga itekako skupo biti ribič ili kako mi kažemo pecaroš. Također ukazivao sam na to na koje sve naknade, dozvole, davanja moraju plaćati da bi na miru, kako to i Bog zapovjeda, mogli rekreativno ribariti uz rijeku ili na obližnjem bajeru ili jezeru. Došlo je vrijeme da se i tome stane na kraj, te zbog toga u zakonodavnu proceduru šaljem dopune Zakona o slatkovodnom ribarstvu. Predlažem sljedeće promjene. Prvo, kupnjom jedne ribolovne dozvole možete rekreativno loviti na svim otvorenim vodama, odnosno tekućicama u Republici Hrvatskoj. Drugo, najmanje područje ovlaštenika ribolovnog prava je županija. I treće, stvaramo preduvjete za jasno razgraničenje sportskog i rekreativnog ribolova. Dozvolite mi da i objasnim ove mjere. Da smo prenormirana i skupa zemlja, to već i vrapci na grani znaju. Da sve što možemo, volimo zakomplicirati kako bi neki mogli loviti u mutnom, što vjerujem je vrlo prigodan izraz za današnju temu, isto nije neka novost. Pa tako znamo da u Hrvatskoj nije lagan pothvat otvoriti tvrtku, poslovati, školovati se ili jednostavno preživjeti. No da sam vam rekao da je komplicirano i skupo loviti ribu ili biti ribić, odnosno pecaroš, vjerujem da mi ne bi vjerovali. Naime, uživanje u prirodi uz vodu će vas, recimo, u mom gradu, Osijeku, koštati 127 eura. U tu cijenu ulazi ribički ispit, identifikacijska isprava ribiča, godišnja ribolovna dozvola, dakle, čija cijena varira od kluba do kluba, odnosno može biti skuplja i jeftinija, vrijedi kalendarsku godinu bez obzira kad je kupite, dakle, od 1.1. do 31.12. i članska iskaznica. Naravno, to su troškovi bez opreme i pribora koje će vam trebati ako želite riboloviti. Samo štap će vas koštati minimalno 50 eura pa na više. I nakon svih ovih troškova, dakle nakon što ste sve ovo poplaćali, ne možete na miru ribariti. Već vam treba mapa svaki put kad idete pecati. Zašto? Zato što s dozvolom koju platite u Osijeku ne možete riboloviti recimo u Baranji, dakle doslovno s druge strane Drave Osječanima, ili otići na Staru Dravu, koja je tradicionalna jedna od omiljenih destinacija ribičima, niti u bilo kojem drugom području, osim onoga za koje ste kupili dozvolu od pripadajućeg ovlaštenika ribolovnog prava. U mom slučaju to je ribolovna zajednica športsko-ribolovnih udruga Osijek. U Osječko-baranjskoj županiji imate 6 ovlaštenika ribolovnog prava, u cijeloj Hrvatskoj 127. Tako da, u sve ove troškove koje sam spomenuo, ako želim riboloviti izvan Osijeka, primjerice preći s druge strane Drave, to će me veselje koštati dodatnih 80 eura. Ako želim otići loviti na neko od jezera ili bajera, recimo Miholjačkog kraja, moram platiti još 100 eura. Ako želim loviti na području Kopačkog rita, za taj luksuz moram izdvojiti između 66 i 160 eura, ovisno na kojem dijelu Kopačkog rita želim loviti. Skupo li ribič biti, mogu samo to reći, a nisam se ni makao iz Osječko-baranjske županije. Zašto je tome tako i zašto je situacija ovakva? Zašto Ministarstvo poljoprivrede godinama dozvoljava ovakav kaos i kome on odgovara? Budući da se ministarstvo oglašilo na moje pozive da se ovo stanje promijeni, odlučio sam uzeti stvar u svoje ruke i poslati u proceduru zakon o dopunama Zakona o slatkovodnom ribarstvu. Sa promjenama, dakle, koje sam rekao. Ove godine su ovlaštenici ribolovnog prava na području Osječko-baranjske županije potpisali sporazum o reciprocitetu, jer to im zakon dozvoljava, trenutni, pa tako možete loviti na svim otvorenim vodama, odnosno tekućicama u Osječko-baranjskoj županiji. Ono što želim naglasiti, ovo je iznimka, a ne pravilo. To treba postati pravilo i zato to trebamo mijenjati. Dakle, kako sam rekao, u Hrvatskoj ima 127 ovlaštenika ribolovnog prava, svaki sa svojom politikom, teritorijem, članarinama itd. Mislim da vam ne moram govoriti da je ovoliki broj ovlaštenika neodrživ, financijski se slama preko leđa rekreativaca, a o efikasnosti gospodaranja ribnim fondom mislim da ne moram posebno ni govoriti.
Stoga bi u prijedlogu izmjena i dopuna zakona broj ovlaštenika ograničio na 20-ak. Dakle, ribolovne zone bi pratile gdje god je to moguće teritorije županija. To je neki minimum ako mene pitate. Dosta je birokracije, komplikacije i debele naplate uživanja nečeg što bi trebalo biti zajedničko dobro. Ovdje još jedanput naglašavam, ovo se tiče ribolovaca rekreativaca koji su do sada morali plaćati silne naknade ili kupovati dozvole da bi ribarili na otvorenim vodama tekućicama. Zatvorene vode, dakle jezera, ribnjaci, bajeri, ostaju u zasebnom režimu budući da ih treba održavati, poribljavati, brinuti se o njima, te se lov na njima i dalje plaća ovlašteniku ribolovnog prava koji njome gospodari, bilo kroz članarinu ili dnevne dozvole kako je bilo i do sada. Kupnjom jedne ribolovne dozvole možete rekreativno loviti na otvorenim vodama u Republici Hrvatskoj, dakle na svim vodama tekućicama, što mislim da je logika. Kako već to mogu ribolovci rekreativci na Jadranu, dakle sa jednom dozvolom možete ribariti od Umaga do Prevlake. Zašto to ne mogu slatkovodni ribolovci? Nedopustivo je također da rekreativni ribolovci financiraju sportski ribolov. Tako što ne postoji niti u jednom sportu, stoga je i ovdje potrebno napraviti jasno razgraničenje i osloboditi rekreativce svih nepotrebnih nameta. Zašto bi rekreativci plaćali troškove natjecanja, suđenja i svih ostalih troškova koji idu uz profesionalni sport? Onaj ko se želi baviti sportom, neka to i plaća kao i svakom drugom sportu. Stoga treba razdvojiti ribolovni i športsko-ribolovni savez, odnosno koncepciju, jer oni okupljaju posve drugačije ljude s drugačijim željama i prioritetima. Na kraju pozivam sve zastupnike i zastupnice da podrže ove izmjene i dopune zakona kada se nađu pred njima, da njime ispravimo nepravedno i nelogično ubiranje nameta od rekreativnih ribolovaca i omogućimo svim našim pecarošima da legalno i bezbrižno idu ribolov bez mape i stresa, baš kakav bi rekreativni ribolov i trebao biti. Svašta se rodi u mutnoj vodi, pa tako i mnoga riba koja parazitira na ovakvom sustavu. Zbog toga sustav treba razbistriti. Još mi dozvolite na kraju da sve rekreativce, ribolovce pozdravim sa njihovim pozdravom bistro, učinit ćemo vaš život lakšim.